Bolivijska mističarka Catalina Rivas, stigmatičarka, primala i vizije poruke izravno od Isusa. Ovim putem ona nam nudi privilegiran pristup Kristovim učenjima. Donosimo riječi neba, riječi koje su diktirao Catalini. Ove riječi su dirljive. Neka vas duboko dirnu. Neka vam pomognu da pronađete nove istine. Isus progovara Catalini. Želim da vidite koliko su nevolje korisne. Onaj koji nije iskušan, što on može znati? On koji ima puno iskustva, bit će refleksivan i tko je puno naučio razmišljat će mudro. Dok onaj koji živi u blagostanju, zdravlju, udobnosti, ja ne znam ništa o stanju njegove duše. Prosperitet im drži oči zatvorenima. I sveti Pavao je bio slijep kad sam se pojavio pred njim. Razmislite samo i o sinu rasipniku. Pa dok žive u blagostanju, oni misle samo na svijet, korupciju. Druga korist od nevolje, kad trpiš bolest, siromaštvo, prezir, to te odvaja od vezanosti za svjetovne stvari. Kad majka želi prekinuti s dojenjem djeteta, ona stavi nešto gorko na bradavicu i dijete se povlači. Ja činim isto s vama, da vas odvojim od tog svjetovnog imetka. Zagorčavam svjetovne stvari, pa ćeš ih gnušati se i voljeti nebeske posjede. Ja pravim svjetovno bogatstvo gorko. Isus je rekao Julki Šimašek, bogati džepovi đavle odgajaju. Isus nastavlja Catalini govoriti o vrijednosti siromaštva, patnje, bolesti. Isus govori, oni koji žive u blagostanju, oni su puni ponosa, taštine, oholosti, neumjerene želje za stjecanjem još bogatstva, časti i zadovoljstva. Dok oni koji trpe siromaštvo, oslobođeni su svih tih grijeha pomoću nevolje i iskušenja. Te nevolje i siromaštvo čine poniznima, dobrima, čistima. Šaljem im nevolje da ne bi bili osuđeni s ovim svijetom. Stoga ko trpi kad bude radostan, strpljivo trpi bol i bolest. Kad prolazu kroz te bolest, to znači da su se uhvatili već za dio krune koja je pripremljena za njih u raju. Isus kaže, onaj koji trpi bolest, siromaštvo i prezir, on može sve, prinoseći to Bogu s mirom i prihvaćenja. Jer ja takve kažnjavam koje ljubim. One koje ljubim, oni kroz to prolaze. Ispitujem one koje primam koje svoje vlastito dijete. S nesrećom ih ispitujem. Jednog dana rekao sam Svetoj Terezi, morate znati da duše koje moj otac najviše voli, one pate najveće nevolje. Učite od Joba koji je rekao, zar ne bismo primili loše? Često misliš kako je nepravedno kad vidiš da neko prima život, zdravlje, bogatstvo, ali zar nije korisnije, blagotvornije za tog čovjeka da primi nevolju, siromaštvu i patnju nego prosperitet? Podnosi strpljivo i znaj, nema drugog načina ako želiš biti spašen. Bitno je podnijeti mnogo patnje da bi se ušlo u moje kraljevstvo. Ne zaboravite da je raj za siromašne, ponizne i nesrećene. Ukratko, želim da to shvatite u nevoljama kojima vas testiram ili ispravljam. One su ne za vašu propast, već za vašu korist ili ispravak. Stoga kad vidiš u nesrećenog grešnika da trpi bole, siromaštvo ili prezir, to je znak da želim da mu se smilujem u drugom životu. Naprotiv, nesretan je onaj tko nije dotaknut od mene na ovom svijetu, jer to je znak da sam nezadovoljan njime i čuvam ga za vječnu kaznu. Zato mu tako dobro ide. I prorok Jeremija je rekao, Gospodine, zašto bezbožnici u svemu napreduju u ovom svijetu? Stoga kad ste okruženi patnjom koju šaljem, moli kao Job, moli poput svetog Agustina koji je rekao, Gospodine, udjeli mi križ na ovom svijetu, sve što je potrebno, da mi oprostiš na onom svijetu koji je vječan. Zato tko god je pogođen nevoljom, to mu je siguran znak moje velike ljubavi. Ma tko želi biti slavljen sa svecima,
biti kao ja i voljeti mene, mora trpjeti u ovom životu kao što su seci. Pogledajte njihove živote. Nitko od njih nije bio dobro tretiran ili požaljen od strane svijeta. Trpjeli su progone, siromaštvo. Stoga kad god si pogođen i ne znaš što učiniti, obrati se meni, strpljivo podnesi. Prinesi mi tu patnju, jer tad možeš sve. I znaj, ja sam jedini koji te može utješiti, samo mi se obrati. Dođi mi s velikim povjerenjem. Dođi k meni s velikim povjerenjem u moje srce koje je puno milosrđa. Stoga je potrebno da u patnjama nikada ne sumnjate. Nikad ne sumnja, jer božansko milosrđe će te utješiti. Zar ne znaš moju najveću želju? To je da dođeš meni, potrazi za utjehom u nevolji, tako da ti mogu dati moju milost. Spreman sam pomoći i utješiti te. Jako često ne onako kako vi želite. Ali vjeru, ja ne spavam kad mi se obraćaš i pitaš me za neke milosti koje su korisne za tvoju dušu. Ja te čujem jer mi je stalo do tvoje dobrobiti i spasenja duše. Ne klonite duhom svakojakim progonima. Budi zahvalan za privremene patnje. I znaj koliko te volim. Ne želim te izgubiti za svu vječnost. Vjeruj mi da sa svakom bolim, jedan si od mojih, jer i ja trpim. Ali trpim sa ljubavi, znajući da te tako spašavam. Isus također govori da Bogu hvala od onih ljudi koji žive u blagostanju. Ne znači ništa kao Bogu hvala od onih ljudi koji trpe stvarnu i pravu nevolju. Bol, gubitak, bolest, siromaštvo, bolest. Isus kaže, blagoslovljen budi Bog iz usta takvog čovjeka vrijedi tisuću i tisuću puta više nego Bogu hvala od onog čovjeka koji živi u udobnosti i blagostanju. Isus također govori, uvijek mi se obratite kad prolazite kroz nevolju, a ja ću vam reći što trebate raditi. Ti samo pazi na to da nisi u grijehu. Isus također govori, kad dođe nevolja, zar nećeš uzeti čašu koju ti je poslao tvoj nebeski otac? Uzi svoj križ i nosi ga. Isus također govori ovo, zašto se žalite kad trpite? Ta nevolja koju trpiš, kao što je rekao Sveti Augustin, je lijek, a ne kazna. Ja ranim i liječim svim rukama. Isus govori, korist od nevolje je da te ti bolovi podsjećaju na mene. Prisiljavaju te da se obratiš mom milosrđu. Isus govori, još jedna korist od nevolja je da s njima stečeš velike zasluge preda mnom. To je velika prilika za vježbanje vrlina, poniznost, strpljivost, usklađenost sa mom voljom. Ne zaboravi da blagoslovljen budi Bog vrijedi više od tisuću hvala u čovjeka u blagostanju. Kakvo je blago zasluga koje čovjek dobiva kad strpljivo trpi prezir, siromaštvo i bolest. Koliko dobivaju trpljenjem i neugodnosti siromaštva. Ne vjeruj da si nesretan jer živiš siromaštva. Zagrli sve siromaštvo, ne smatraj se nesretnikom. Strpljivo trpi bol. Morate znati da duše koje otac najviše voli su one koje pate najviše i veće nevolje. Uistinu ne vežemo se za udobnosti, zadovoljstva i stvari ovog svijeta, već živimo tako da naša duša može ući u kraljestvo nebesko. Stoga ako patite i trpite nevolju, znajte da vas Bog jako voli i sve što čini, čini zato da vam spasi dušu. Mnogi misle da je Božji blagoslov imati novaca,
blagostanje. Ali Boži blagoslov je nešto drugo. Boži blagoslov je imati mir u kući, ne svađati se, imati radost, samokontrolu, plodove Duha Svetoga. Boži blagoslov je znati da kad umreš da će tva duša ići na pravo mjesto. Prestanimo gledati ove stvari zemaljštinu i prestanimo mjeriti Božju ljubav prema materijalnom bogatstvu. Predaj se u Božje ruke, ako patiš, znaj, Bogu si ugodan. I Bog sve radi da spasi tvoju dušu. Što ti vrijedi da tu imaš sve, a svoju dušu izgubiš u vječnosti? Ovaj život je prolazan, ljepota je prolazna, bogatstvo je prolazno, krhko, nestabilno. A vječnost je vječna, bez prekida. Stoga bolje se i tu malo ispatiti, strpjeti, ali ući u vječnu radost, nego tu biti, živjeti u bogatstvu i ugodi i onda završiti, ne daj Bože, u paklu. Stoga, Bože, dopusti da nam se sve dogodi za spasenje naše duše. A nama daj ljubav u srcu iznad svega prema tebi. Da najviše ljubimo tebe i sve činimo iz ljubavi radi tebe. Da sve prihvatimo radosno, jer znajući da sve u tvojim rukama i ti sve radiš za spasenje naših duša. Stoga, Oče, neka bude tvoja, a ne naša volja. Amen. Ne budi žalostan ako trpiš nevolju i znaj da te Bog jako voli.